Čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. listopada 1912. Naslov: Razvoj vjere kroz vatrene kušnje. Ključni tekst: Da bi se prokušanost vaše vjere, mnogo dragocjenija od zlata koje propada i vatrom se prokušava, našla na hvalu i čast i slavu pri pojavi Isusa Krista. 1. Petrova 1, redak 7. Može se reći da vjera u sebi ima dva elementa, intelektualne sigurnosti i oslanjanja u srcu. I glava i srce, intelekt i osjećaji potrebni su za vjeru, bez koje je nemoguće ugoditi Bogu. Kod nekih je vjera sva emocija, kod drugih je sve to intelektualnost. Ali niti jedan od ovih elemenata sam po sebi ne može izdržati vatrene kušnje kojima je vjera podvrgnuta. I jedno i drugo mora biti nazočno i ostati, ako je naša vjera ona koja će opstati do kraja i naći se na hvalu, čast i slavu pri pojavi našeg gospodina i spasitelja Isusa Krista. Kušnja naše vjere na koju ukazuju naš gospodin i apostoli je kušnja ne samo našeg intelektualnog znanja o božanskoj istini, već i našeg oslanjanja u srcu na Boga. U oba će se aspekta pravo Božje dijete naći pod teškim kušnjama. Neka se pobrine zato da ima, ovako govori gospodin, za svaku stavku svog vjerovanja. Neka proučava doktrinu i dobije jasno razumijevanje svakog elementa istine. Neka se ukorijeni, utemelji, ustanovi i učvrsti u Božjim doktrinama, te ozbiljno pazi da mu u bilo kojem trenutku ne izmakne. Hebrejima 2, redak 1. Kad ima svoju vjeru dobro utemeljenu na temeljnim načelima božanske istine, neka se svako posvećeno Božje dijete pobrine da i ono nastavi njegovati oslanjanje u srcu na nada sve velika i dragocjena obećanja. Sveti Petar nam govori da je vjera koja je izdržala kušnje vatrenih iskušenja i izašla kao pobjednik vrlo dragocjena u očima nebeskog Oca. Kad god prođemo kroz vatrenu kušnju i još uvijek zadržimo ne samo svoju vjeru u doktrine, nego i svoje pouzdanje u Boga, naše oslanjanje na njegova obećanja, integritet našeg srca i namjere i našu revnost za istinom i pravednošću, tada naši karakteri postaju više nalik Kristu i stoga ugodniji Bogu, koji nas podvrgava disciplini upravo u tu svrhu. Sveti Petar u našem tekstu nagovještava da će vjera pozvanih u cijelom evanđelskom dobu biti na teškoj kušnji. On kaže da se kušnja vaše vjere, koja je mnogo dragocjenija od zlata koje propada, iako se iskušava ognjem, nađe na hvalu, čast i slavu pri pojavi Isusa Krista. U današnje vrijeme, kada je zlato relativno rijedak metal, ima posebnu vrijednost. Stoga ga apostol uspoređuje s vjerom malog stada, kojemu će se jedinom od cijelog čovječanstva dati slava, čast i besmrtnost, obećana onima koji pobjeđuju. Stoga je ispitivanje vjere ove klase vrlo važno. Nitko neće biti primljen u članstvo u tijelu Kristovu koji nije ispitan i dokazan od gospodina. Ali zapamtimo,
da naše ispitivanje nije da se vidi jesmo li savršeni prema tijelu. Naprotiv, Bog poznaje našu građu. Sjeća se da smo prah. Psalam 103, 14. stih. Ono što Bog traži u nama je razvoj i usavršavanje vjere. Testirani smo da se vidi vjerujemo li u njega kao u vjernog, mudrog Boga punog ljubavi i istinskog Boga i u njegovog sina kao našeg otkupitelja koji nas je kupio svojom dragocjenom krvlju i kao našeg zagovornika koji sada pokriva naše mrlje, prošlost, sadašnjost i budućnost haljinom svoje pripisane pravednosti. To su elementi vjere koje će on temeljito ispitati i koji s vremenom moraju postajati sve jači. Bez snažne, dobro provjerene vjere u Boga i njegova obećanja, ne možemo mu ugoditi i postati članovi klase izabranih koju on sada bira. Svrha za koju se vjera kuša. Iskušavanje naše vjere nije prepušteno slučaju. Nadzire ga sam naš gospodin Isus Krist, koga predstavlja prorok Malahija kao prečistača i pročistača zlata i srebra, da on može pročistiti antitipsku Levijevu kuću i odvojiti šljaku od plemenitog metala. Malahija 3, redak 3. U jednom smislu te riječi došao je kao taj oplemenjivač pri prvom dolasku. Tijekom cijelog evanđelskog doba on je u svom narodu vršio djelo pročišćavanja kako bi prinos ocu bio prihvatljiv. Prije svega, naš je gospodin položio svoj život u ispunjenju tipova zakona, pokazujući na taj način svoje apsolutno povjerenje, odanost i vjeru u Boga. Slično se mora testirati i dokazati crkva Kristova u pogledu njihove poslušnosti, povjerenja, odanosti Bogu. Moraju biti spremni ne samo vjerovati Bogu kada su stvari povoljne, već vjerovati u njegovu providnost kada ne mogu vidjeti ishod. Da bi postigli ovaj stupanj vjere, moraju proći kroz mnoge kušnje i iskušenja kako bi mogli pokazati svoju vjeru i odanost. Tijekom evanđelskog doba bavilo se osobitim, posebnim i pozvanim razredom. Vidimo da se Bog ne bavi svijetom, već mu dopušta da leži u vlasti zloga. 1. Ivanova 5, redak 19, Dijaglot prijevod. Sveti Pavao nam govori da u onim vremenima kada su ljudi bili u neznanju, Bog nije obraćao posebnu pozornost na njihovo ponašanje, osim kada je ono otišlo u krajnost. Djela 17, redak 30. Ali tijekom sljedećeg doba, tko se ne pokaje kad čuje evanđelje, neće napredovati. Ali će u sprezi s božanskim planom imati kazne, udarce, za sve što je svjesno učinio što je pogrešno. Ovo evanđelsko doba je međutim za razvoj posebno pozvane klase, naroda sa svrhom, crkve Kristove. Postavlja se prirodno pitanje, zašto bi Bog trebao testirati vjeru, a ne djela? Odgovor je da sve vrste djela ovise o sposobnosti radnika, i da je cijela Adamova rasa postala nesposobna činiti savršena djela zbog pada svojih praroditelja. Nitko ne može biti savršeno pravedan, savršeno mudar, savršeno pun ljubavi, da to bude u našem sadašnjem nesavršenom stanju, nemoguće je. Stoga u svojoj mudrosti i ljubavi, Bog izbjegava svoj test na onim linijama u kojima smo mi apsolutno nesposobni i čini ga na liniji vjere u njegovoj mudrosti, njegovoj ljubavi i svojim obećanjima. Sumnjati u bilo što od ovoga značilo bi oslabiti osnovu naše nade. Shvaćamo da smo u palom stanju, da umiremo kao ostatak rase. Čuli smo kroz Božju riječ da je on pružio spasitelja, ali vidimo da se stvari nastavljaju kao što su bile.
unatoč svemu što su Bog i Krist učinili. Naša nas vjera međutim uvjerava da Bog, koji zna kraj od početka, sve radi po namjeri svoje volje i da će u svoje vrijeme uspostaviti pravednost na zemlji. Efežanima 1, redak 11 i Psalam 72 od 1. do 7. stiha. Jezik onih bez vjere bi bio: ne vidim da Bog ili Krist išta postižu za svijet. Čovjek sada uči kontrolirati sebe bolje nego njegovi preci i stoga se ne bori kao stari divljaci, već koristi modernije oružje. Gradi bolnice i ludnice. Na taj način skida bolesne i lude sa svojih ruku i tako ima više vremena da se posveti poslu. Sadašnji uvjeti imaju snažan utjecaj na svijet. Mnogo ovisi o tome kako gledamo na stvar. Istina i pravednost, sastavni dijelovi karaktera. Sa stajališta vjere vidimo da je Krist došao na svijet i da je tijekom evanđelskog doba vršio posao odabira crkve koja je njegovo tijelo i da je iz njih zasjalo svjetlo u okolnu tamu, koja je time više manje raspršena. Svjetlo Duha Svetoga, izliveno naširoko i nadaleko primjerom mnogih kršćanskih života, ima utjecaj i danas, a mnogi imaju izgled uljudnosti koji se može zamijeniti s plodovima Duha Božjega. Ali samo vanjsko ponašanje nije dokaz prihvatljivog stanja srca. Bog želi da istina i pravednost postanu sastavni dijelovi naših karaktera i da načelo ljubavi dominira u svemu. Takav razvoj karaktera ne nalazimo među svima koji ispovijedaju Kristovo ime. Naša vjera, gledajući u svijet, pita Gospodina: kada će doći obećano vrijeme u kojem će se vršiti volja tvoja na zemlji kao i na nebu? Sveto pismo odgovara da slavno vrijeme za blagoslov svijeta neće doći dok crkva ne prođe u slavu. Da će Mesija tada vladati 1000 godina kako bi poništio grijeh i protivljenje božanskim pripremama i uzdigao one koji žele doći u sklad s Bogom. I da će, kako bi izvršio ovo djelo, uspostaviti vladavinu utemeljenu na načelima pravednosti. Vjerom prihvaćamo ovu pripremu i čekamo Božje pravo vrijeme za blagoslov cijelog čovječanstva. U međuvremenu nećemo dopustiti sebi da utonemo u nevjeru. Dok se zavaravamo mišlju da mi ili drugi nešto postižemo društvenim uzdizanjem. Drago nam je vidjeti napore koji se ulažu u pomoć nesretnima, ali uočavamo da u svijetu djeluje sila koja spriječava uspjeh na ovoj liniji. Sadašnje metode neće iskorijeniti sebičnost iz ljudskog srca. I dok se to ne ostvari, Božja volja se ne može vršiti na zemlji kao što je na nebu. Kako bi se postigao ovaj željeni rezultat, kraljevstvo nebesko će se uskoro uspostaviti prema riječi Božjoj. Ako, dok čekamo da dođe njegovo pravo vrijeme, sudjelujemo u svjetovnim ambicijama i nastojanjima, naša će vjera postati nejasna i možda će umrijeti. Iako će dobro koje možemo činiti biti u sukobu s tamom oko nas, ono bi uvijek trebalo blistati u našim riječima i u našem ponašanju kao rezultat veličanstvenih nada koje nadahnjuju naše živote. Vjera je osobina koju posjeduju svi koje Bog poziva u članstvo u tijelu Kristovu, a pismo je privlačno samo onima koji imaju neku vjeru i koji su je odlučni povećati. Kada započnemo svoj put kao kršćani, imamo relativno malo vjere i treba je razvijati. Naše kršćansko iskustvo je u svrhu razvoja vjere. Kao što sugerira Sveti Petar, naša vjera koja je na kušnji mnogo je dragocjenija od zlata, iako se zlato kuša ognjem. Vježbanje vjere teži njezinu razvoju, pa nam naš Otac daje brojne kušnje da testiramo njezinu snagu. Vjera anđela ozbiljno ispitana.
Bog nam namjerno dopušta da budemo podvrgnuti brojnim kušnjama radi provjere naše vjere, što je nužno zbog ishoda kušnje. Možemo pretpostaviti da prije postojanja čovjeka anđeli nisu imali takve kušnje vjere i strpljenja kao što ih je imala crkva, jer su anđeli vidjeli Boga i znali za njegova djela. Ipak, Bogu je bilo drago dati im test vjere, koji se nastavio tijekom čitavog čovjekova iskustva. Primarni uzrok Sotonina skretanja, koji je rezultirao njegovom pobunom, bio je taj što je izgubio vjeru u Boga. Stvorio je ideju da bi mogao upravljati svemirom bolje od svemogućeg i mislio je osigurati sebi mali kutak gdje bi mogao pokazati kako se stvari trebaju odvijati. Uspio je preuzeti kontrolu nad našim praroditeljima, samo da bi otkrio da je umjesto da donese blagoslov, na ljudsku obitelj donio prokletstvo smrti, kaznu za grijeh i svu bijedu i zločin koji se sada nalazi na stranicama povijesti. Sotonina karijera postala je vrlo važan ispit za anđele. Vjerujući da Bog ima svu moć, nisu razumjeli zašto bi dopustio Sotoni da ide tako zlim putem. Posve bi obuzdali protivnika. Dakle, kada su vidjeli da se zlo stoljećima odvija neobuzdano, neki od njih su također očito izgubili vjeru. Tako su nastali uvjeti spomenuti u 6. poglavlju Postanka, kada su se neki od anđela radije materializirali i živjeli u ljudskim uvjetima. To je bilo kršenje božanskog uređenja i rezultat je njihovog gubitka vjere u Božju mudrost i moć. Vidjeli su što je Sotona učinio, iako nije uspio učiniti ništa veliko. A njihovo razmišljanje je bilo: očito Bog ne kontrolira stvari tako potpuno kao što smo mislili. Postanak 6, reci 1-4, 2 Petrova 2, reci 4-5, Juda, reci 6-7. Tako vidimo da je Bog iskušao vjeru svetih anđela. Posebno kada shvatimo da su se zli uvjeti koji su vladali prije potopa donekle nastavili. Sveti anđeli imali su prilike sumnjati, bojati se glede Božje mudrosti, ljubavi i moći. Stoga su svi bili temeljito ispitani, više od čovječanstva, jer su vidjeli sve što se moglo vidjeti. Priznajemo da postoji jako puno stvari koje ne znamo i ne možemo vidjeti, ali anđeli očito imaju mnogo širi opseg znanja. Stoga je kušnja njihove vjere bila mnogo veća od naše. Bog je testirao vjeru anđela jer je želio znati tko od njih ima to apsolutno povjerenje koje će im omogućiti da mu vjeruju, bilo da se čini da on ima ili nema moć kontrolirati stvari. Pouka o velikoj grešnosti grijeha bila je i mudra i neophodna. Da je čovjekov pad rezultirao vječnim mučenjem čak i malog dijela ljudske obitelji, ne bismo mogli pomisliti da je Bog bio mudar ili pravedan što je dopustio da ovaj test dođe na njegova stvorenja. Više od 4000 godina Bog je dopuštao čovječanstvu da silazi u smrt. Zatim je došlo očitovanje njegove ljubavi kada je osigurao njihovo otkupljenje i još dalja manifestacija njegove moći bit će dana u sljedećem dobu, kada će biti uskrsnuti iz mrtvih. Nadalje, u klasi nevjeste, on daje posebnu ilustraciju kako anđelima, tako i ljudima, svoje ljubavi prema onima koji mu iskazuju odanost srca i svoje spremnosti da onu nekolicinu vjernih podigne daleko iznad anđela, pa čak i da ih učini dionicima božanske prirode. Vidimo dakle da je u Božjem ophođenju sa anđelima on imao poštovanje prema njihovoj vjeri. Vjera razmjerna spoznaji Božjeg karaktera. Sveto pismo kaže
da je bez vjere nemoguće ugoditi Bogu, Hebrejima 11, 6. redak. Ako netko izgubi svoju vjeru, ne zna se kamo može lutati. Argument apostola Petra je da ova posebna klasa koja je odabrana za uzvišenje do božanske prirode, mora očekivati da će biti ispitana njihova vjera, te da je to ispitivanje najvažnije s božanske točke gledišta. Ako imaju vjeru, ona će kontrolirati sve njihove poslove. Usporedi Hebrejima 11, reci 1 i 6. Naša će vjera biti proporcionalna našem poznavanju božanskog karaktera. Otkrit ćemo nakon promatranja da u razmjeru s našom vjerom možemo podnijeti nedaću kao dobri vojnici Isusa Krista. Budući da je naš test tako kratak, nekoliko godina, on mora nužno biti vrlo ozbiljan, ključan. Bog našu vjeru podvrgava velikoj vrućini kako bi odvojio otpad. Da nemamo vjere, mogli bismo se bojati poduzeti korake koji bi nas doveli u ovu ključnu poziciju. Strah bi nas naveo da odbijemo krenuti putem koji Bog naznačuje da je njegova volja. Bez vjere bismo se suzdržavali od vatrenih kušnji, zagrijane peći. Ako nemamo vjere da izdržimo kušnje, onda nismo od one vrste koju Bog u ovom trenutku traži. Ako shvaćamo ovu stvar, vidjet ćemo da je bez vjere nemoguće ugoditi Bogu. I to povjerenje u njega će nas navesti da odvagnemo njegove riječi dragocjenog obećanja. Ova obećanja će nam razjasniti razlog zašto su ta testiranja na nama i omogućit će nam da cijenimo naša testiranja kao znakove njegove ljubavi prema nama. Gospodin bi želio da budemo poseban narod, prokušani, revni za dobra djela, narod sa svrhom, i tako nas on kroz patnju razvija. Kada svijet bude na kušnji tijekom milenijskog doba, znanje će doći i bit će manje mogućnosti za ispoljavanje vjere. Čovječanstvo će biti u gotovo istom stanju u kojem se sada nalaze anđeli. 1000 godina svijet će biti potpomognut prema gore, a u isto vrijeme imat će prilike njegovati vjeru, oslanjanje u srcu, u Boga. Ono što sada vidimo vjerom, oni će zapravo znati da je dopuštenje grijeha radilo veliki božanski test i za ljude i za anđele. Tako će postupno tijekom 1000 godina njihova vjera biti uspostavljena na praktički isti način na koji se sada uspostavlja vjera anđela. Oni će vidjeti i hodat će pogledom, dok mi vjerujemo obećanjima i tako hodamo po vjeri. Postoji razlika između intelektualnog uvjerenja i oslanjanja u srcu. Osoba koja najbolje poznaje Boga, najviše će mu vjerovati. Naš gospodin Isus u svom proslavljenom položaju u svakom trenutku najsavršenije vjeruje Ocu. Ali kod nas, čije je povjerenje nesavršeno, drugačije je. Sve do prvog uskrsnuća nećemo imati savršeno povjerenje. Što je veće znanje o Božjem karakteru, to će biti veće oslanjanje srca na njega. Tijekom milenija, kako intelektualno vjerovanje bude ustupalo mjesto znanju, proporcionalno će se povećati srce onih koji su odani načelima pravednosti. Uvijek će biti ispravno pouzdati se u Boga. Veliki stvoritelj je veliki nositelj univerzuma i sva će njegova stvorenja uvijek biti primatelji njegove blagodati. Ako razumijemo svetopismo, jedini koji će imati besmrtnost bit će gospodin Isus i crkva koja je njegovo tijelo. 1. Korinčanima 15, redak 53. Svi drugi će imati ovisne živote, a tako će biti i predmeti božanske skrbi. Da bi imali vječni život, morat će imati srce koje se oslanja na svog stvoritelja.
što više nauče o nepromjenjivosti božanskih obećanja i karaktera, to će im biti veće povjerenje. Vjera crkve bit će višeg karaktera od one anđela ili nego što će biti obnovljena vjera svijeta. Vjera crkve bit će stvorena usred tame i zamagljenosti ovoga doba, koji su dopušteni u samu svrhu razvoja te vjere, jer je crkva pozvana zauzeti mjesto mnogo više od mjesta anđela ili ljudi, pozvana da bude dionicima božanske prirode. 2. Petrova 1, reci 3 i 4. Kada tijekom milenijskog doba svijet nauči njihove lekcije u skladu sa znanjem, Bog ih nema namjeru primiti zauvijek bez temeljite provjere njihovog oslanjanja u srcu. U Otkrivenju 20, reci 3 i od 7 do 10 čitamo da će na kraju 1000 godina Sotona biti oslobođen na kratko vrijeme. Čovječanstvo će tada znati što je ispravno, a što pogrešno, jer će principi pravednosti biti usađeni u njihova srca. Iskustvo sa Sotonom bit će test oslanjanja u srcu, odanosti, jer Bog na izgled neće imati kontrolu. Tada će svi oni koji nisu u punom skladu s Bogom i njegovim božanskim planom biti zavedeni ovim testom vjere. Tako će pokazati svoj pravi karakter. Oni koji se pokažu neposlušni bit će uništeni u drugoj smrti. Bog nam govori da će se na svršetku svako koljeno sagnuti i svaki jezik priznati u slavu njegovog imena i da će svako stvorenje na nebu i na zemlji odati čast i hvalu Sinu. Otkrivenje 5, redak 13. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. listopada 1912.